Ujutro će biti pretežno oblačno, sa kišom na jugu, istoku i centralnim predjelima, dok će u ostalim krajevima biti suvo. Tokom dana bit će svježe uz oblačnost koja će se smanjiti krajem dana, kada se očekuje i sunčanih intervala. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova. Najviša dnevna temperatura danas se kretala od 10 do 17 stepeni, dok će se sutra najviša dnevna temperatura kretati od 13 do 19 stepeni. U petak će vrijeme biti ujutro u većini krajeva vedro i svježe, ponegdje oko rijeka i po kotlinama sa maglom. Popodne će biti sunčano, osim na sjeveroistoku gdje će biti male oblačnosti. Najviša dnevna temperatura od 13 do 20 stepeni. Tokom subote će biti ujutro vedro i svježe. Popodne će biti sunčano, a doći će i do porasta temperatura. Najviša dnevna temperatura od 19 do 23 stepena. U nedjelju će biti ujutro vedro i svježe. Tokom dana će biti promjenjivo oblačno uz sunčane intervale, kao i osjetno toplije vrijeme. Najviša dnevna temperatura od 24 do 30 stepeni.